Poezija na glas. Ana Horvat. Sličice iz vrta i kuhinje. Uvodna bilješka Višnja Ogrizović. U večerašnjoj emisiji slušat ćemo stihove iz dvaju ciklusa Ane Horvat. Pjesme iz slikovnice za djecu Zaljubljeno voće i povrće i pjesme iz knjige Kuharica za zaljubljene. Za ovu priliku opširne uvodne bilješke napisala je Višnja Ogrizović. Mi iz njih uz ispriku donosimo samo kraće ulomke, koji će, nadamo se, i ovako otvoriti vrata Ani Horvat. Uz pisce koji stalno pišu za djecu, djeci su često znali nešto uputiti i najveći pisci. Ni pjesnikinja Ana Horvat nije zaboravila te možda svoje buduće čitatelje. Pjesnikinja nježnog osjećaja ljubavi učinila je, čini se, ono što je morala učiniti. Jednostavna kakva jest, nježna kakva jest, ostala je to i kad piše djeci. Da, pjesnikinja je ostala vjerna ljubavi, jer dobro zna da djecu od malena treba učiti kako voljeti. To umijeće valja na vrijeme svladati, pružiti i prihvatiti ljubav. Ta će sposobnost u životu biti spasonosna. Čovjek lišen osjećaja, vječni je bogalj, suh i nezadovoljan životom. A takav se ne rađa, nego postaje. Djeca na svijet donose radost, ljubav i vedrinu, što najprije primaju, a zatim obilno vraćaju. Treba stoga upoznati sva lica ljubavi. Ne prodikama, nego recimo ljubko i vedro u pjesmama u kojima se između sebe vole povrće i voće. Zašto ne? Zašto bi po pradavnom običaju samo životinjama pripisivali svoje osjećaje? Među voćem i povrćem sve je novo i neočekivano, kao u životu. Nema schema. Među njima, voćem i povrćem, ima nesretnih ljubavi, ima na izgled rogobatnih parova, među kojima ljubav cvate, ali i na izgled skladnih, u kojima ništa ne ide kako treba, jer tko je lijen u životu, takav je i u ljubavi, tko je hirovit, ostaje i dalje takav. Takvi su i lažljivi špinat, zaljubljivi grašak, ljubomorni celer. Upoznati sva lica ljubavi znači na kraju dobiti novi humorni pogled u svim značenjima toga pojma. Govorom o ljubavi voća i povrća, ova je zbirka postala mala škola ljubavi, u kojoj se uči i najčudnije stvari. Jer u ljubavi je moguće svašta, u ljubavi je sve moguće. Vrijedno je djecu od malena naučiti koliko je to snažan osjećaj koji izmiče svim pravilima. Neka to shvate na vrijeme. Stihovi Ane Horvat zato su vrlo prikladni. Jagoda i luk. Volim te, jagoda šumska crvenom luku reče. Zbog tebe me dobri vjetar donio u vrt to veče i kamoli sreće da nisam prešla taj put. Volim te, a ti si ljut. Osvajač lubenice. Dobar sam ko sunčan vrtni dan. Predstavljam se, ja sam pakliđan. Udvaram se iz daleka, tko čeka, dočeka. Lubenice moja sočna, sva si glatka, slatka debeljuca. Zato bo mi plavo srce sve brže i brže kuca. Nevažno je što sam manji i u struku mnogo tanji. Lijep sam, hrabar, imam šiške. Ako neću moći cijelu, ljubit ću ti kriške. Zaljubljena kruška. Žuta kruška plavom grozdu sa visoke grane tepa. Nebo moje, svaka ti je boba tako lijepa. Zrela sam i vrlo meka. Svaka kap mog soka na naručje tvoje čeka. Da zabune bilo ne bi, ujutro ću pasti k tebi, pa ne mogu više kriti. Znati željan da li si i ti, kakva će nam djeca biti. Ljubavna podneblja. Na prvi pogled slični, dok žive, ti plodovi dični neće se u vrtu sresti.
čak ih ni ubrane zajedno neće jesti. A divno bi im pristajala lica. Zamisli u šetnji, rukom pod ruku, kivi i prokulica. Zaljubljivi grašak. Crnoj rotkvi grašak se udvara. Sviđaš mi se, ali s mnogo žara ja ljubim i druge. Nisam, dušo moja, za ozbiljne pruge. Vrlo sam rastresen, mnogima zanesen, a u vrtu žene vole samo mene. Malina i višnja predamnom crvene, s udavačom rajčicom imam nježne uspomene. Tek primjera radi, ne daj krila nadi, k tebi mogu doći, prespavat po noći. Šljivina odluka. Orah i šljiva za svoju vezu kao poštara koristiše brezu. Orahu jutros napisa šljiva. Znam, zauvijek ću biti kriva, no ljubav po grani breze postala je baš bez veze. Ovo ti govori pismo. Zajedno više nismo. Danas, dok još sam tečna, odlučih postati vječna. Odoh u rakiju. Zavodnica cikla. Krasni kelj i kupus od bijesa zeleni promatraju kako njihovog života ženi ovaj tren udvara se ružni hren. Zavodnica cikla, koja uz njih bez veze je nikla, na njihovu ljubav od početka svikla, sada sva treperi. Starom hrenu dok se ceri, nježno priopćava, samo ti me beri. Mrkvin krumpir. Slatka mrkva mala u krumpir se zagledala. Pred njime se sva rumeni, u njegovoj živi sjeni. Majku zemlju stalno pita, kamo njezin dragi hita. A krumpirić tužni sve se dublje ukopava. Više mu ne viri glava, izvana još mrkije smeđi, iznutra blijed, sve bljeđi. Zbog pomisli strašne pati, hoće li joj morat prvi poljupčić zauzvrat dati. Brat špinat. Sanjah, ja ću Marelica tvoja bit ženica. A ti kažeš, moj špinat, svakoj baš si kao brat. Takvu priču ja o meni prodaj nekoj drugoj ženi. Ko da ne znam borovnicu, tajnu tvoju ljubavnicu. Zgnječi ću je tebi za inat, lažljivi špinat. Junak češnjak. Češnjak veseljak zelenoj salati ode cijelov dati. I reče, kucnuje sat, ja idem u rat. Čekaj me, ne pati, tvoju će mi ruku dati. Makar sitan ja sam jak, kad se vratim ko junak, dopustit će tata brak. Limun u raju. Kada žuto sunce na zalasku skida svoju vedru dnevnu masku, maslinica mima briše suze listovima. Za njenog se limuna sudba nije brinula. Sav zanesen u ljubavnom žaru, pade nekoj baki u košaru. Umjesto u raju, ljubav se ponekad završi u čaju. Ljubav na prvi pogled. Pogledala trešnja odozgo nadolje i pogled joj zapne posta dobre volje. Kao napet luk, tihi divni zvuk, ondje raste poriluk. Mladi vuče poriluče, za tebe mi vruće bijelo srce tuče. Zaboden si kao kist, stasit i od rose čist. Večeras ću s kišom k tebi doći krišom, pruži jedan list. Krastavac napasnik. Krastavac se ludi, ljubkoj breskvi nudi. Nisam žaba, niti glista, cvijeće mi u kosi blista, imam čvrste grudi. Hajde, moja budi. Breskva dok ga sluša, od pomisli
već se gnuša. Nisam nikla kao cikla, da bih blatu se privikla. Radije ću si glavu odrubiti, nego njemu obraz priljubiti. Zločesta tikvica. Tužila te šparoga, voliš boba staroga. Za njim pružaš ruke, stavljaš ga na muke. Otišla si sva u cvijet, ne znaš brojat ni do 5. Pukla ti je tikva, mirno veli blitva. Nije bob moja kob, nego tebi stvara bol tvoj nevjerni karfiol. Kupina u nevolji. Čekam naše dijete, kupina vrganju vikne, pa ga trnom pikne. Tako ti trave svete, ne igraj se puža, brzo moram imat muža. Pošalji po onu babu, matičarku kolerabu, već si suh i star, nećeš stići pred oltar. Ljubomorni celer. Divni su bili pupoljci njeni, dok je u mojoj zelenoj sjeni cvala i rasla cvjetača krasna. Jutros mi reče, zapravo volim kad sunce peče. Makni se, celer, od tebe na licu imat ću feler. Lijena banana. Između ananasa i avokada, kojima pripada, lijena banana za Dragana izabrala je grah, započevši time svoj ljubavni krah. Na visokom štapu on joj skida kapu, a ona već sjeda, čežnjivo ga gleda, niti odostraga, niti sprijeda. Taj joj uspon svladati se ne da. Jabuci. S ljubavlju voće i povrće. O jabuci sa štovanjem pišu. Najljepša je, pa je često rišu. Čarobnica jedru ljubav zrači. Daruj njome onog tko ti mnogo znači. Koljeno o suncu pred njome kleca. Samo od jabuka nastaju djeca. Paprika se tješi. Moj šipak mladi, ko da se o glavi radi, sjemenke sipa po livadi. A ja više neću stići. U bocu s octom moram ići. Sve je gotovo, eto. No ja i taj šipak imali smo ipak jedno divno ljeto. Rumena jabuka kao dar djevojci jasna je poruka, a licitarsko srce još jasnija. Ti su predmeti nabijeni značenjima, ali uz to i jestivi. Jabuka se pojede, a i licitarsko srce jesti je kolač s ukrasima. Treba najprije odbaciti ogledalce i nalijepljene, naivno dirljive stihove. Ciklus Ane Horvat Kuharica za zaljubljene nalik je licitarskom srcu, ali sadrži po ukusu ipak bolje recepte od kolača za licitar, a ustoji i stihove književne vrijednosti. Spoj je dakle dobro poznat, ali prvi put osjećaj ljubavi dan je na nov način i samo je izdaleka sličan licitarskom srcu. U podlozi s licitarem ide od njega mnogo dalje i ima svoju posve samosvojnu logiku, jer kako je rečeno, srce ima svoje razloge koje razum ne poznaje. Krećući s Anom Horvat na putovanje u zemlju ljubavi, mnogima će dobro doći i stihovi i recepti, jer je sve što se jede i po danu i po noći, i onda kada je oblikom daleko od toga, ipak uvijek u obliku srca. Susret. Kojeg li čuda, koje svjetlosti, otkad smo se sreli. I primisli strašne u kutu, kakav bi to škrti u sjeni život proživjeli, da smo se mimo išli. I kome bismo s toliko guste radosti na usnama govorili, sreća moja. Možda je lakše jesti nego u krilo sjesti i sit biti nego ljubiti. Možda se od ljubavi ne živi,
no samac za stolom ničem se ne divi. Jede onu drugu glad. Zamka. Svakoga dana u isto vrijeme gledamo se u restoranu. Ako jelo ostavim na tanjuru, posumnjaće. Ako pojedem, udebljaću se i neće me više gledati. Poljupci, pusrli. Pridružujem snijegu kristal, malo vatre, lješnjake i dah vruće pjesme. Sve to da osuši i pladnju, kad dovršeno bude, svoje usne. Poruka naraštaju. Patliđan, Đuro i kruška Mara, tusti i zreli, brbljaju veselo uzdjeli. Kako se nikad ugledali ne bi ni zavoljeli, da nisu jeli i postali lijepi, debeli. Čajnici. Obožavam čajnike, one otmjene od porculana, koji nekim čudom uvijek najduže traju. Polupaju se šalice, otkrhnu tanjurići, a oni poput tajni zaobljenih trbuščića sa cvijećem i viticama čekaju u vitrinama. Osamljeni, napučenih surlica, kljunova i njuškica. Poljubac s čajem. Na travi. Sunce vabi i peče, boje. Ustani, hajdmo nas dvoje na zrak. Ponesi deku i vino. Neka naš brak pod stablom cvrkutanje bude. Ma baš me briga za kuću i ljude. U hladu, na travi, kad sve crno u glavi, zeleno bude. Bićeš zaljubljen na livadi, kad gricneš sve ono što za tebe nosim u košari. Sudbina. Suđen si mi poput ribe blitvi, hrena šunki, ražnja, patki. Pristajemo kao grašak s rižom, purica s mlincima, mozak s jajima. Eto, sad znaš. Na oštri nož, a ja ću puhati u vatru. Žalopojka. Otkako sam prestala s lukom, sve osim žuči ide mi nizbrdo. Pljeskavice šute, gripe napadaju. Nitko na poljupce ne dolazi. U noćima uštapa čeznem za njegovim bijelim tijelom. Umjesto latica otkida mrežnjeve i uvijek ispadne ne voli. O izvjesnoj Rimi da i ne govorim. Šećer na kraju. Zamišljam da si tvrda glavica salate. Otvaram polako, da se ne polomiš list po list, s nadom da ću na kraju za poslasticu naći tvoje slatko bijelo srce. Za početnice. K, kva, kvasac. Obični i suhi digo. Ne kvasi tijesto, nego diže. Uvijek vam mora biti pri ruci. Čuvajte ga na hladnome, u smočnici, hladioniku, konobi. Po potrebi može i u spavačoj sobi. Izjavljivanje ljubavi. Ne možeš li ili ne znaš naći riječi prave, odvedi je u kuhinju. Daj im prijedlog jelovnika. Najprije juhica od školjki s biserom. Glavna jela, pjevac s orasima i dimljeni zec. Za piće jedino frape. Uštipci i ljubavna gnijezda od slatkiša. Sve to skuhaj i ispeci. Pritom se smiješi i zabavan budi.
a ona će znati, on me ljubi. Vjerovanje. Zasadi na dan vjenčanja grančicu ružmarina, pa ako korijenje pusti i počne rasti, to je znak da će brak biti sretan, zli duhovi rastjerani i da neće nedostajati ovčetini i divljači sveti začin. Damske mušice, damen kapricem. Umiješat ću, dragi, sve ono što treba. Šećer, brašno, maslac i žutanjike. Staviti u peć umjesto tebe da porumeni. A na kraju, uza sve čime se kolač može ukrasiti, kiseli krastavac. Postavljeni stol. Misliš da sam gugelhupf, sufle ili kiš Loren, jeli? A ja sam štrukla, domaća, u otmijenoj zdjeli. Ne budi u brizi, pečena sam. Probaj, zagrizi. Prosidbena. Dunjice, tikvice, dinjo obla, slatka, žuta, svasi, orasi i med. Kuhat ću ti još bolje od mame. Samo dođi i udaj se za me. Plameni doživljaj. Zagrijan si, a meni obrazi žare. Plamičci svijeća u očima žeravice. Crveni stolnjak, žuti tanjuri. Vrućica žeže, obruč vatre pali. Još nešto vruće treba reći i pojesti. Pa planuti, plamtjeti, goriti, izgorjeti, kao zapaljeni biftek i palačinka. Zlim jutrima. Jutra koje su me napustila u svitanje mučki, koje su se na brzinu iskrala iz graška tvojih očiju, iz malina poljubaca, iz mlijeka obraza. Ta jutra oštra i gorka, bez zalogaja osmiha za našim stolom. Neka ne nađu nikad svoj doručak i kuću. Prečac. Do neba je mjereći od stola bliže. Kuhajte. Ljubav samu sebe jede ako je ne hranite. Anis. Ako ne ide drugčije, niti ikako, pokušajte s anisom. Golubovi obožavaju taj miris. Može ih se u svako doba svugdje njime namamiti. Talijani vjeruju da sprečava padavicu, a Njemci da žuna probuši najtvrđe drvo ako si kljun premaže tim začinom. Razmislite zašto vam sve mogu poslužiti na izgled bezazleni kolačići od anisa. Anin savjetuljak na francuski način. Nestašnoj kao Madame du Barry, drskoj i pohlepnoj poput Napoleona, romantičnoj žešće od Chateaubrianda, nijedan moj kuhar nije mi posvetio recept i tako ga pišem sama. Ljubav i jelo sveto su dvojstvo, nikada ih ne razdvajajte. Pod stolom se uvijek dodirujte koljenom. Pitanje vremena. Što o nama misle kad ih s ljubavlju režemo, kuhamo i pržimo? Nevino rascvjetana cvjetača, koraljna mrkva, dražesni stručak peršuna, patliđan u odjeći kardinala, purpurna blistava rajčica i kebana od kelja. Saznaćemo. Sve je pitanje vremena. Kad tad osnovat će stranku i sočno nam pokazati. Godišnjica. Ružičasta torta u obliku srca. Godišnjica svijeća. Nas dvoje.
Ugasi je, jagodice, i ljubi me srcoliko na slatkome putu za troje. Juhica. Nema zavođenja bez juhice. Pileće, bistre s jajetom, kisele od vrganja. Preporučujem, jeftina je, ispire prijašnje pogreške i točno pogađa cilj. Dajem doživotno jamstvo da je najljubavnija. Pokušajte. Juhica je mama. Upomoć celer. U ljubavnoj kuhinji izbjegnite celer. Zbog rime se pogrešno pjeva da liječi na srcu feler. Kod Grka i Rimljana grobove su kitili njegovim lišćem i jela na karminama začinjali. Iz vaših vrtova, vrećica, stanova izbacite ga hitno i zauvijek. I recite mi hvala što sam vas poučila da apio indiget, u prijevodu potreban mu je celer, ima značenje da će dotični uskoro umrijeti, a ne poskočiti. Punjene paprike. Oljušti luk i slaži. Od njega su suze. Umiješaj meso, jaje i rižu. Još malo začina, slanih i ljutih od jučer. Dodaj uz listić peršunov iz oka. Ispuni se time, radi. Biće ti bolje. U sok crvene rajčice skoči, pa provri. Zapršku dodaj, sjedni preko puta i slušaj. Ljubim te, pa bila i ljuta. Sve su to trice. Pojest ću te, punjena papričice. Anđelika. Na obali rijeka, po vlažnim livadama, posvuda divlja raste. Od nje su davno spravljali lijek protiv svih otrova. Miriše snažno. Isprva slatkog, a zatim ljutogorkog okusa. Pa makar vas taj začin nebeskog imena svim svojstvima na bivšu ljubav sjeća, njene zrele sjemenke i suho lišće korisni su u juhama i salati. Zaključak. U pjesništvu i kuhinji možeš sve. Riječi sastojke posvuda ćeš naći. Još malo dara, pravila i nadahnuća i već vas ljube preko tanjura s pjesmom umjesto ubrusa u ruci. U emisiji Poezija naglas slušali ste pod naslovom Sličice iz vrta i kuhinje pjesme Ane Horvat s uvodnom bilješkom Višnja Ogrizović. Čitale su Lela Margitić i Jelena Miholjević, spikerica Borka Ivošević. Tonska realizacija Vito Gospodnetić, urednik Danijel Dragojević. Treći program Hrvatskoga radija.